reći što već nisu, što već oni nisu. Mislim da mi koji smo iz HNL-a tu da najbolje znamo kolika je podjela na sjever i jug, kolika je podjela na Hajduk Dinamo prvenstveno. I ovih mjesec dana svi smo živjeli ko jedno. I mislim da je to najveća nagrada koju mi igrači možemo dobiti.